Poštovani slušatelji i gledatelji Podravskog radija, dobar vam dan. E, dobar dan, želim i svoje današnje gosti u studiju. E, sa mnom je ravnateljica gradske knjižnice Đurđevac, gospođa Bernarda Ferderber. Gospođo Ferderber, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i vama i lijep pozdrav svim slušateljima Podravskog radija. Evo, razlog ovog našeg, da kažemo, druženja i razgovora u studiju je e, ponovno bogato ljeto, ali i puno duže zapravo u gradskoj knjižnici, sve ono što se priprema. E, ono što je evo, najzanimljivije što i uvijek kao i svakog ljeta najviše toga uvijek bude za naše mališane. Pa e, idemo zapravo onda krenuti od toga da i ove godine već tradicionalno gradska knjižnica Đurđevac provodi ljeto u knjižnici i to ovog puta 2021. Evo gospođo Ferderber, upoznajte nas s time što nas čeka. Tako, evo kao što ste i sami rekli, bliži nam se ljeto, bliže nam se ljetni praznici koje mi uvijek nastojimo upotpuniti nekakvim bogatim kreativnim sadržajem za naše i osnovno školce, ali i vrtičarce. Evo kao što i vi pratite i ostali mogu vidjeti da smo krenuli s našim radionicama za djecu od 3 do 6 godina. Znači, bile su na snazi dosta stroge mjere i mi ih nismo mogli provoditi unutar naše knjižnice, nego jer na tim radionicama imamo popriličan broj djece i nismo ih mogli sve primiti i staviti u naše prostore samim time što oni dolaze sa svojim roditeljima i taj, ta se brojka onda povećava znači ne radimo samo s djecom nego i s, njih, e, s njihovim roditeljima e, i dolaskom lijepog vremena, evo mi smo uh, odlučili iskoristiti naš uh, prekrasan amfiteatar u park uh, Šumi Borik. Uh, pa tako svaki utorak od uh, 18 do 19 sati odlazimo s djecom i s njihovim roditeljima u Borik i u amfiteatru držimo te kreativne uh, radionice. Znači one su namijenjene za djecu od 3 do 6 godina uh, na kojima uvijek uh, naša knjižničarka dječjeg odjela uh, Katarina Uh, uvijek pročita neku priču, nakon čega slijedi jedan kreativan dio izrade uh, nekakvog lika iz, tog, uh, iz te priče uh, i nakon toga slijedi slobodno vrijeme koje uh, djeca obično provo provode uz nekakve uh, aktivnosti tipa skrivača, lovača, gumi-gumi, uh, prošiti jedan uh, zahvaljujući gradu Đurđevcu i potpori Ministarstva kulture i medija koji podržavaju sve naše programe koje provodimo u knjižnici, znači njih čak pet imamo potporu i Ministarstva i Grada Đurđevca i zahvaljujući njima kupili smo nove igračke koje također tamo znači, odnesemo i koje djeca s veseljem koriste. U utorak smo im prvi put predstavili što je sve novo, novoga i stvarno su djeca bila oduševljena. E, za razliku znači od tog utorka, e, radionice e, za osnovno školce mm -hmm. znači, e, koje se provode u sklopu ljeta u knjižnici e, će se provoditi četvrtkom e, od 10 do 12 sati. E, one su znači besplatne i sav materijal koji je potreban za njihovo održavanje je također besplatno. Upravo zahvaljujući e, financijskoj potpori i grada i ministarstva. E, znači na, na te radionice su pozvana sva djeca. E, samo moraju doći u našu knjižnicu ili roditelji moraju prijaviti njihov dolazak ili telefonom ili mailom, e, tako da mi znamo planirati koliko će nam djece doći i sukladno tome pripremiti dovoljno materijala. Ja bih željela naglasiti da sve radionice vode naši sugrađani, volonteri, znači koji to sve odrađuju besplatno, koji nam svake godine se odazovu, apsolutno svi koje pozovemo na te radionice. Uživaju s djecom, mi uživamo svi zajedno s njima i ovom prilikom bih im željela zahvaliti što djeci upotpunjuju i obogaćaju svako ljeto. Evo, ja koliko vidim tu po popisu, to ima zaista šarolik e, spektar od sportskih aktivnosti do onih kreativnih pa do robotike. Zaista za, sve, za svakoga ponešto. Tako, tako je. Znači mi svake godine osluškujemo naše e, e, naše klince, želje naših klinaca i pitamo ih svake godine što bi htjeli e, novoga. E, tako da smo ove godine, evo imamo jednog e, novog e, voditelja e, znači našu Stinu Benko Markovica, krećemo s jednom glazbenom radionicom koju ona nazva Svirajmo, pjevajmo, plešimo. Znači, ona do sad nije vodila te radionice. Prvi put je s nama i veselimo se vidjeti što je pripremila za nas. Evo, kao što ste rekli, stvarno šaroliko društvo od športa, od robotike, od nekakvih školskih tema, biologije, kemije, koje su djeci dosta teško, pa im onda mi to pokušavamo na nekakav lakši, kreativniji način približiti te neke teže teme. Krećemo s prvim sedmim s rolanjem koje je uvijek jako posjećeno. Vodi naš trener Mario Lončarić. Nakon toga, tjedan dana nakon toga, znači osmog, sedmog će nam se pridružiti obitelj Mihočka, znači i njihov sin Matija koji pohađa peti razred i koji je uvijek vjeran pomagač svojim roditeljima koji će održati radionicu robotike. E, mi smo prije dva tjedna u knjižnici dobili jedan 3D e, pri, printer uh -huh. pisač koji će e, obitelj mihočka na ovoj, e, na ovoj radionici prezentirati i pokazati kako e, taj e, printer zapravo i radi. E, nakon toga nam slijedi učiteljica Martina Lovrak Ivanov koja će održati jednu e, radionicu iz biologije, prirodnu radionicu znanstveno tajno pismo. Nakon toga ćemo malo oblikovati e, keramikom. E, naša sugrađanka Ivana Hadžija će odra, e, raditi s djecom kućice uh -huh. od keramike. To će biti 22.7. 29.7. E, idemo na tu jednu novu glazbenu radionicu koju nam vodi naša Kristina Benko Markovica. 12.8. uvijek rado posjećena radionica meteorologije koju vodi naš e, Antonio Stanešić. 19.8. znači sad ćemo se malo preseliti opet van. E, učiteljica Željka Mihočka će s djecom odigrati etno igre. A ono, e, to je stradionica koja se najviše vesele djeca e, je orijentacijsko trčanje koju vodi e, naš ravnatelj osnovne škole Đurđevac Daniel Domišljanović i e, profesor tijelesne i zdravstvene kulture Ivan Đurovci. Evo lijepo. Dakle, da. pozivamo još jednom djecu da se priključe. Kako obično mališani, evo, prema iskustvu dosadašnjih godina, imali onih mališana koji pohađaju sve? Ima i takvih ima. mališana, ima roditelja znači, koji e, dođu, zapišu ih za sve, sve. E, aktivnosti, tako da ima onih koji biraju e, određene što im se sviđa, ali ima mališana koji stvarno odrađuju sve radionice, pogotovo oni koji možda ne odu na more, mm -hmm. negdje na ljetovanje, ljeto provode u gradu i ovom, onako malo im razbijemo. Ispunjeno ljeto. Evo, prošle godine smo imali preko 350 e, djece koje su sudjelovali na radionicama, znači to je u prosjeku oko 50 uh, klinaca koji uh -huh. nam dođu. Uh, tako da se radujemo i ove godine i uh, priželjkujemo još i veći broj. Neka bude, da. Neka bude, da. Uh, I moramo spomenuti da knjižnica već do sada uspješno provodi jedan projekt kojim se potiče djecu na čitanje elektire. Nekako je to uvijek djeci yep. pomalo mrsko da ne kažemo. <laughs> <laughs> ali evo i tokom ljeta, uh, zato je osmišljen ovaj projekt, o kakvom se projektu radi evo kako ste zadovoljni dosadašnjim uspjesima i što očekujete od ove godine znači radi se o projektu koji smo nazvali ljetna čitateljska putovnica to je projekt u kojem mi želimo potaknuti djecu da čitaju i u svoje slobodno vrijeme znači ne radi se o lektiri radi se o slobodnom izboru djece što će čitati ali prema preporukama i standardima koji su propisani znači za škole mi svake prije početka ljeta sjednemo s našim učiteljima hrvatskog jezika dogovorimo koja će to djela biti obuhvaćeni, obuhvaćeni su učenici od jedan do osam razreda koji dobiju popis e, djela koji mogu čitati preko tih ljetnih praznika. E, uz taj popis e, svaki učenik dobije jednu e, putovnicu, e, čitateljsku putovnicu u kojoj mi upisujemo znači e, koja su djela ona pročitali. E, nakon, nakon što oni pročitaju tu knjigu, dolaze u knjižnicu, mi im postavimo dva tri pitanja, stvarno onako Nema švercanje. Nema švercana nešto e, lagano, mm -hmm. e, nešto osnovno isto dijela da vidimo da su ipak pročitali i ako oni zadovolje, nismo stroge, dobe jedan žig u tu putovnicu kao da su prošli tu lektiru i onda mogu krenuti na drugo dijelo. Što više dijela pročitaju, bolje za njih. Dolaskom u školu, znači nakon što se vrate školskih praznika, Uh, oni tu putovnicu pokazuju svojim učiteljima hrvatskog jezika koji ih nakon toga nagrađuju odličnom ocjenom uh, i potica im je to za neko daljnje čitanje. Odmah na početku pa to petica da, to knjiga, da Odmah dođeš u školu odmah te petica odmah čeka. čeka uh, Tako da to djeca znamo da svi uvijek gledaju te ocjene. Mm -hmm. nažalost, uh, malo ih ipak potaknemo za onda ovo, čitanje ovih težih dijela koje stvarno oni moraju pročitati. Znači gdje stvarno ne mogu se, kakvi velite, prošvercati. E, odaziv je veliki, sudjeluje nam e, pet škola. Znači, uz našu Đurđevačku tu su Ferdinandovac, Virje, Kloštar, e, Sesvete i Molve. Uh -huh. Znači, e, učiteljice e, dobe e, popise na e, svoje e, adrese i one e, dalje to prosljeđuju djeci koji nam s, ono, cijelo ljeto dolaze u knjižnicu, posuđuju, vraćaju, tako da stvarno e, Uvijek je živo na dječjem odjelu knjižnice. Evo, za svaku pohvalu. Da. Da, još je ovo i godina čitanja, Tako pa je. neka se potiče. Naravno. E, idemo za kraj. Evo, gospođo Ferderber, još istaknuti što nas još čeka u knjižnici, što još pripremate, osim ovog malo prije spomenutog. Tako je. Znači, pred nama su još dvije promocije knjiga. Jedna će se održati 17.6. u gradskoj knjižnici Đurđevac. Naša sugrađanka, gospođa Lidija Lauš-Lešćan je napisala jednu knjigu pod nazivom Vrijeme crnog labuda i Matica Hrvatska, znači Ogranak Đurđevac, organizira promociju u 19 sati, znači 17.6. će još obavijesti i na našim službenim stranicama i po medijima. Pa evo ovom prilikom pozivam sve zainteresirane da dođu pogledati o čemu se radi. Još je jedna promocija knjige naše drage gospođe Božice Jelušić koja je pjeska pješčanog dječaka, znači kojeg smo izdali prije dvije godine, napisala na njemačkom jeziku. Uh -huh. Znači, isto je jedna lijepa slikovnica koja će ići osim na njemačkom i na mađarskom. Za sad je gotova na njemačkom. Ta promocija će se održati u tjednu prije Picoki jade znači 24. 6, 24. lipnja u četvrtak i ona će se održati u posjetiteljskom centru u Novom to nam je onako bilo nekako primjereni prostor pjesko tamo je tamo isto jedna prostorija s pjeskom onako sve nam sveže uz uh, Đurđevačke peske kao što i naš uh, mali pjesko živi na njima tako da ćemo i tamo imati uh, tu promociju uh, osim toga uh, već sljedeći vikend Gradska knjižnica i turistička zajednica grada Đurđevca organiziraju jednu predstavu i to mogu se pohvaliti pred premijerom predstave. Znači još nije nigdje izvedena u Hrvatskoj, mi ćemo biti prvi. To je predstava u organizaciji kazališta Moruzgva pod nazivom Zarne Zorane koja će se održati u subotu 19. lipnja u 20 i 30 sati, znači u pola devet na večer, na ljetnoj pozornici ispred utvrde Stari grad. Karte će se moći nabaviti u knjižnici od ponedjeljka svakim danom od 7 do 15 sati, pa evo ovom prilikom pozivam sve koji su željni. Humora, komedije, kažu nam da je jako dobra komedija, znači da se malo ipak svi razveselimo i kao neki uvod u picokijadu i jadu pozivam sve koji su željni dobre zabave da dođu pogledati predstavu. I ono što nam još slijedi, što je uvijek za knjižničarke jedan zahtjevan posao, je izložba kolača. Uh -huh. Evo, ja moram priznati da ovo, ovo sve što smo čuli je zaista glazba za uši. Nakon svih ovih mjeseci, onako tmurnih i svega da. onoga manjka događanja, ovo je zapravo divno čuti i veselimo se svemu i pratit ćemo to naravno. Hvala. Gospođo Ferderber, hvala vam na gostovanju. E, vidimo se na većini ovih događanja i do idućeg susreta u našem studiju ili bilo gdje u gradu. Lijepi vam pozdrav. Hvala vama na pozivu. Evo, pozivam sve što god vas zanima od ovog nabrojenog. Slobodno nam se pridružite e, i mi se veselimo svim događajima. Kako ste vi rekli nakon ovog murnog događa, razdoblja i veselimo se svima vama. Da, to je to. Šta to druga to. reći? Evo, a, vjerovatno niste sve upamtili, detaljne programe i detaljno sve što vas očekuje možete pogledati i na mrežnim stranicama i Gradske knjižnice đurđevac i stranicama Podravskog radija. Pratite nas i dalje, a za sada hvala vam na pažnji. Hvala na slušanju i gledanju i do idućih minuta emisije 5 do 12. Lijepi vam pozdrav!